Forbes je objavio popis 10 najplaćenijih fudbalera u 2023. godini. Zaradu najvećih zvijezda dijelili su na novac dobiven onim što čini na terenu i onima što čine izvan njega. Tačnije, do iznosa su došli zbrajanjem ukupne zarade plata, bonusa i vlasničkih prava igrača, dogovorenih s klubom, te procjena prihoda izvan terena, a koje čine poslovi kojima fudbaleri upravljaju, prodaja licenciji, suvenira i sl. Pritom se ne računaju odštete koje klubovi plaćaju za igrače drugim klubovima, pa da krenemo. Popis najplaćenijih fudbalera na svijetu u 2023. godini. Na 10. mjestu nalazi se Harry Kane, igrač Bayern Münchena. Po sezoni zarađuje 36 milijuna eura, 26 milijuna od igranja, 10 milijuna ostalih aktivnosti. Na 9. mjestu nalazi se Kevin De Bruyne, igrač Manchester Citya, 39 milijuna dolara po sezoni, 35 milijuna je od igranja, 4 ostale aktivnosti. Na 8. mjestu nalazi se Sadio Mane, igrač Al Nassra, 52 milijuna po sezoni zaradi, 48 milijuna od igranja i samo 4 milijuna od ostalih aktivnosti. Na 7. mjestu naše liste našao se Mohamed Salah, igrač Liverpoola. On zarađuje 53 milijuna dolara, od toga 35 milijuna od igranja, 18 od ostalih aktivnosti. Na 6. mjestu zauzima Erling Haaland i još jedan igrač Manchester Citya. Njegova ukupna zarada po sezoni je 58 milijuna dolara, od čega od igranja zarađuje 46, a 12 na ostali prihod. U top 5 našao se Karim Benzema, igrač Al Ittihada, nevjerovatni 106 milijuna po sezoni, od toga 100 milijuna od igranja i 6 milijuna od ostalih aktivnosti. Na 4. mjestu nalazi se Kylian Mbappé, igrač Paris Saint-Germaina. On ukupno zaradi 110 milijuna dolara po sezoni, od toga je 90 milijuna od igranja, a 20 milijuna od ostalih aktivnosti. Na 3. mjestu nalazi se Neymar, igrač Al Hilala. On zaradi po sezoni 112 milijuna dolara, od toga 80 milijuna dolara od igranja i 32 milijuna od ostalih aktivnosti. Vjerovatno već pretpostavljate ko je na prva dva mjesta, ali ipak ću ih navesti i njihove cifre. Na 2. mjestu nalazi se Lionel Messi, igrač Inter Miamija. On po sezoni zaradi 135 milijuna dolara, od toga 65 milijuna dolara od igranja i 70 milijuna od ostalih aktivnosti. Na 1. mjestu je Cristiano Ronaldo, igrač Al Nassra. On zaradi nevjerovatnih 260 milijuna dolara po sezoni. 200 milijuna mu plaća Al Nassr, a 60 milijuna je ostalih aktivnosti. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme za video, nadam se da vas se sviđa moj sadržaj. Svakako ostavite like i komentarišite mi dole za sljedeću temu. U znak podrške subscribe-ajte se na kanal i do sljedećeg videa. Pozdrav!